Rijeka je voda, voda je riječka voda. Stoji na čaši koja je danas i svečano predstavljena. Poznata riječka voda, tako je zasluženo, dobila i svoju čašu. Mislim da je ovo, da će ovo sigurno biti jedan zanimljiv suvenir koji će htjeti imati mnogi koji dođu u Rijeku, ali isto tako i mnogi Riječani, da je ovo prilika kroz koju možemo na još jedan način promovirati riječku vodu. A riječka voda je zbog svoje kvalitete i posebnog okusa postala brend. A kako svaki bolji tekući proizvod na svijetu ima svoju čašu, i riječka je voda zaslužila svoju. Za izgled se pobrinula Vesna Rožman, koja je napravila i vizualno rješenje za riječku bocu, koja bi uskoro trebala krenuti u proizvodnju. Pošto se čaša može izmisliti na milijardu načina, ja sam uzela povijesne izvore koji su nam jedini dostupni. To je čaša Franje Josipa II. Koja se nalazi u Pomorskoj povijesnom muzeju, koja je u stvari čaša na osnovu koje su nastali muzeji u Rijeci, i plavu bocu za gaziranu vodu iz muzeja grada Rijeke. I spojila sam nekako te dvije priče, boca je plava, čaša je bijela, pa smo sada bili plavu čašu, a bit će i plava boca. I iz tih boca i čaša uskoro bi se trebala piti riječka voda po cijelom gradu. Do ljeta će gradska uprava, zatim i komunalna i trgovačka društva na svojim službenim događanjima koristiti isključivo riječku vodu iz špine serviranu u riječkoj čaši i boci, koje su i nova turistička ponuda grada. Još jedan novi riječki suvenir baziran upravo na riječkoj povijesti, na riječkim legendama. Vjerujem da svi Riječani znaju da tko se jednom napije riječke vode, kada će se u nju vratiti. I idealan riječki suvenir, pogotovo za naše turiste koji vjerujem da tu legendu ne znaju, ali i za svih nas koji ćemo od sada, odnosno ja se nadam od ljeta, moći i doma i u ugostiteljskim objektima piti upravo riječku vodu iz riječke čaše. U sklopu projekta promocije riječke vode u gradu su niknule i 4 nove špine, te se sada broj gradskih špina sa pitkom vodom popeo na 33. Riječki brend tako dobiva i sve masovniju ambalažu. Meni se to čini predivno da ljudi će moći izaći u grad i u svakom trenutku si natočiti tu vodu koja je vrhunske kvalitete i pod našim nadzorom 24 sata. Ta voda do špina u cijelom gradu dolazi kroz 1000 km vodovodnih cijevi i brojne vodospreme. Na jednoj od njih, vodospremi Vidikovac na bulevardu, predstavljena je i čaša. To je jedna vodosprema izgrađena pre 100 godina koja arhitektonski svako ko dolazi sa morske strane će ostati fasciniran tim detaljima. Mi smo odlučili u suradnji sa gradom da ćemo je obnoviti onako kako je to i priliči. Tako će vodosprema nakon što se kompletno uredi postati mjesto za turističke, ali i kulturne događaje u gradu. Ispod budućeg mjesta zabave nalazi se rezervoar zapremine 1500 metara kubičnih, i to je samo jedan mali dio riječke vodoopskrbne mreže u kojoj se u posljednjih 6 godina uložilo zajedno sa radovima na kanalizacijskom sustavu 430 milijuna kuna.